kontekstu međunarodne škole o kulturi sjećanja koju smo organizirali u Staroj Gradišci ili Jasenovcu. Jasenovački kompleks logora bio velik. I svjedočila tome da Stara Gradiška, koja je bila zatvor, kad imate zatvor, njega koriste svi režimi. Od 18. stoljeća do 95. Stara Gradiška se uvijek koristila kao mjesto zatvaranja, torture i zlostavljanja. I to je mjesto gdje su sačuvane zidine, kako su ih radili u vrijeme Austro-Ugarske, čvrste su i moglo bi ih se obnoviti. I sad već postoji plan da će ih se obnoviti, a koliko će to biti brzo i hoće li to biti na vrijeme pa da ne propadnu sasvim, kako bi ljudi mogli vidjeti gdje su to ljudi zatvarani. I prije Prvog svjetskog rata, i u vrijeme Prvog svjetskog rata, nakon Prvog svjetskog rata, u vrijeme Drugog svjetskog rata, kad je tu bio logor i specifični povod zašto smo se tamo baš našli taj dan, bila je 70. godišnjica smrti Nade Dimić, narodne heroine, iz Divosela, iz ličkog Divosela, koja je u svojoj 19. godini zapravo nakon torture preminula u Staroj Gradišci. Zna se dan njene smrti, to je 17. ožujak, ali je to mjesto gdje su se torture nastavile i nakon 45. i tamo su i dalje zatvarani politički zatvorenici, a kada je to područje okupirano i bilo je pod kontrolom srpskih postrojbi od 91. do 95. opet se koristilo i u dokumentaciji dokumente ima i sjećanja ljudi koji su tada bili tamo zarobljeni i danas osjećaju posljedice, a o tome se dovoljno ne priča kao što se inače dovoljno ne govori o sudbini logoraša. I mi zapravo još uvijek imamo situaciju da s jedne strane, činjenice nisu dovoljno istražene, bez obzira na koje od ovih stradanja pogledamo. Jesu to stradanja Hrvata, jesu to stradanja Srba ili antifašista ili Roma, ili pak domobrana koji se vraćao i na križnom putu izgubio život, da mi nemamo dovoljno istraživanja i imamo naša sjećanja koja su traumatična. I mislim da bi važan iskorak bio kad bi sa svješću o tome da nas sve te muke i stradanja pritišću, da ih prenosimo s jedne generacije na drugu. Iskorak bio kad bi pokazali radoznalost prema našim susjedima, prema onima koji su stradali na nekoj drugoj strani, bez obzira na to da je to ideološki bila druga strana, kao što imamo podjele u Drugom svjetskom ratu, koje su se zapravo negdje i nastavile. Ili je pak to druga strana gdje razlika ide između Srba i Hrvata, bilo u Vukovaru, bilo u Hrvatskoj. I da se zapitamo šta ja mogu napraviti, da danas pokažem svoj stav, da me zapravo zanima što se dogodilo tom drugom čovjeku. Što se dogodilo sa druge strane rata. I naravno da je odgovornost i znanstvenih institucija i državnih institucija koje bi se prema svima nama trebale ponašati kao prema državljanima, što im ponekad uspijeva, a ponekad ne. I uopće ih ne bi trebalo zanimati koje je po nacionalnosti. Ali tu smo još na putu. Dakle, kad bi mi osobno donijeli odluku da smo spremni pokazati radoznalost prema onim drugima, i da smo spremni napraviti korak kako bi se utvrdile činjenice o svim žrtvama i okolnostima stradanja. Dakle, vrlo je važno pogledati i na uzroke. Jer kad se govori o stradanju, o konkretnom zločinu, treba reći kako se to točno dogodilo, koje su to bile postrojbe, kad se šta dogodilo. To su vam sve činjenice o stradanju. To bi bio onda vrlo kvalitetan temelj. Te činjenice bi bile vrlo kvalitetan temelj za povijest koja će biti i podijeljena, ali će imati šanse postati zajednička. Jer mi često zapadamo u zamku slatkog zova stvaranja bolje prošlosti. Uljepšamo ono što je bilo. Dakle, skloni smo umanjiti
ono što su pripadnici naše grupe, bila ona etnička ili ideološka, počinili u vrijeme kada se u ratu, zapravo oni koji rat vide kao priliku, jesu upustili u zločine. Jer u ratu, neki rat vide kao priliku za to da postupe onako kako inače u mirno vrijeme ne bi mogli i smjeli jer bi ih privela policija. U vrijeme rata je to drugačije. I teret toga nosimo onda zapravo svi. I mislim da je tu jako važna individualizacija krivnje za ratne zločine, da je to isto proces u kojem se još borimo, ali da bez obzira na to što nam se čini pa sudovi rade svoj posao i da je to negdje izvan našeg dosega, ipak dosta onog što mi možemo učiniti sami. I to baš na izgradnju povjerenja. I ma koliko mi znali iz iskustva da kad god zagrebemo ispod površine naše krvave povijesti, dakle, bez obzira na to da gledamo holokaust i genocide u Drugom svjetskom ratu i gledamo zločine počinjene 90-ih. Bez obzira na to koliko to bilo strašno obilježeno zločinima, da možemo zauzeti neki aktivni stav i jednostavno reći pa stvarno bi bilo važno utvrditi činjenice i napraviti taj neki iskorak. I mislim da je, evo, ta emisija koju sam na HTV-u već spomenula jučer, bila iskorak u Nizozemskoj, da je nama važno da utvrdimo činjenice i da zapravo priznamo pravdu jedni drugima, jer neće se svi baviti istraživanjima. Ali svi možemo pokazati neki stav prema stradanju druge osobe i pokazati zanimanje za to što se njima dogodilo. A ne samo što se dogodilo nama. Mada nas jako boli to što se dogodilo nama. Razumljivo je da mene više boli što se meni dogodilo ili što se dogodilo u mojoj obitelji. Ali da napravimo i taj korak prema drugima, jer mislim da je to najsolidniji temelj za izgradnju povjerenja. I kako idu godine, ja vidim da imamo i više razumijevanja i više snage, ali da stalno napravimo jedan korak pa onda idemo malo unatrag. Dakle, da imamo razumijevanja za to da nemamo baš uvijek ni snage za to, da neke dane imamo snage, druge ne, pa kad nas obiđe ta mala snaga, da i sebi oprostimo, jer ne možemo uvijek biti na visini zadatka, posebno kad su zadaci jako teški, a mislim da ovaj je jako težak. A mislim da je pred Republikom Hrvatskom vrlo važan i težak zadatak, jer je način na koji se sad postavljaju vladine institucije u vezi žrtava rata, da su za ratnu štetu odgovorni oni koji su je počinili. Što u okolnostima ljudskih života zapravo često znači onda da ukoliko je zločin nad nekom civilnom žrtvom počinila ta i ta jedinica, pripadnici te i te jedinice, da onda trebaju tražiti naknadu štete ako je ta jedinica u Srbiji, u Srbiji. Mislim da bi puno dragocijenije bilo napraviti civilizacijski iskorak u smislu prava na istinu, prava na pravični postupak i prava na naknadu štete za sve civilne žrtve i reći da ono što je nama bitno je princip društvene solidarnosti. A u smislu državnih institucija bi vam to značilo da tamo gdje je nastala šteta, država čini sve da podrži svoje državljane, da utvrdi činjenice o svim žrtvama i da neku bazičnu naknadu štete pruži svima. Jer sad imamo civilne žrtve koji ni ne sanjaju da im se prizna civilni status. I mogu vam navesti puno primjera, ali neću prije nego me pitate ako vas zanima. Ono što bi stvarno bilo važno je da bi napraviti taj iskorak, jer onog časa kad Republika Hrvatska postane članica Europske unije, 1.13. 1.7. 1. srpnja 2013.
stupit će na snagu zakon koji će svim žrtvama nasilnih kaznenih djela od tog časa omogućiti obeštećenje, dakle ljudi koji će stradati ili u prometnoj nezgodi, ili će ih neko orobiti, ili će ih neko napasti nožem. Bez obzira na to tko je to, bit će obeštećeni. Dakle, država to neće više dovoditi u pitanje. Neće se pitati nek ti nadoknadi onaj koji je potegnuo nož. Država kasnije ima mogućnost da to naplati od onog koji je počinio zločin, ako se dokaže da je počinio zločin. A ovakva situacija kakvu sad imamo je da su počinjeni teški zločini, a da neki ljudi nemaju nikakve mogućnosti za pravni lijek i za naknadu štete. I ja mislim da bi po principu društvene solidarnosti bilo važno da dakle postupimo kao što ćemo postupati kao Republika Hrvatska od 1.7.2013. I mislim da je to pravi put i za civilne žrtve, ali da bi i to bio dobar put da se ta naša podijeljena sjećanja i u smislu potpore državnih institucija malo približe. Ona će negdje ostati podijeljena, jer kada, gledajte, kad kolona izbjeglica koja je morala izaći iz nekog sela, kolona prognanika koja je morala izaći iz nekog sela, kad neko koji je bio u koloni, koji je izbjegao i nije se 5 godina mogu vratiti, gleda što se dogodilo, on ima jedan pogled, a neko koji je ostao u tom selu ima drugi pogled. Tu imate podijeljeno sjećanje. Dakle, ja ne kažem da će se ostvariti neka idealna sinteza. Moramo voditi računa o tome da će naša sjećanja biti različita. Ali u najmanju ruku je važno stvoriti prostor dijaloga u kom ćemo jedni druge moći saslušati i kao što kaže ona Varšavska deklaracija, da je za sjećanje na zajedničku povijest neophodno da vodimo temeljite rasprave. A za raspravu vam je važno da jedni druge čujemo i ja se nadam da ćemo se u buduće čuti bolje i da ćemo imati više solidarnosti i uvažavanja i poštovanja jedni prema drugim. Hvala. Ja vam zahvaljujem našoj gošći na izlaganju. Kao i svaki puta na našim tribinama, imamo sada mogućnosti i razgovarati otvoreno. Vjerujem da ste otvoreni za sva pitanja. Pa evo, tko želi se javiti, želi komentirati za sadašnje izlaganje ili vjerujem samo postaviti nekako pitanje. Evo, recimo, mene smeta što se uvijek izjednačava žrtva i agresor. To me strašno smeta, a to se dešava iz dana u dan. Uvijek treba biti jako precizan. Ja mislim da tu nema drugog lijeka. Da kad se onda govori o, recimo kad smo u Vukovar, o napadu na Slavijsku narodnu armiju na Vukovar, o granatiranju, treba, naprosto treba biti precizan. To je bilo to. 18. studenog je grad pao, počinjeni su zločini. Naprosto treba jako precizno govoriti šta se dogodilo. A jedan od problema je zapravo naš veliki strah da bi moglo doći do izjednačavanja, a ljudi si ne ostave dovoljno vremena da kažu detalje i da se slušaju do kraja šta je sve bilo. Imamo još pitanja? Ja sam Martin Jević. 65 godina mi nismo smjeli ni pitati za naše roditelje kad su bili u Bijeli 45 i 46. Zašto to ne traži? Zašto nismo mogli pitati? Ja sam išao na saslušanje u miliciju svaki puta kad sam nešto htio pitati, htio sam zato mom stričku što je u Bijeli tata koji je bio 6 godine, 6 mjeseci u logoru u Nišu i u Požaju 45. Ja sam bio 91. u logoru u Nišu, isto vezan žicom. Absolutno. Kome da ja sad oprostim? I pitam ovi što su bili za vrijeme Krajine, neka kažu koliko je Srba pobijeno, koliko je Hrvata i koliko je ostali pobijeno. Neka nam kažu, neka nam javno, a mi znamo da je to bilo. Čak pojedini Srbi koji su bili pametni, kulturni, oni su želili da mi dođemo što prije ovdje u Vukovar. A to je istina i uvijek istinu treba reći. Apsolutno mislim. Jer mene su garantirali, nisam ja nikog garantirao, ja nisam mi ništa ni Požarac garantirao, nego oni mene su garantirali, tako? Šta bi mislili kad ja vas istupio? Znači, nije bi bilo dobro, tako? Nego šta? A ja lijepo i se dam. I
Još jedno, ja sam za vrijeme, tu sam radio bukvalno u drvnom prometu, ja nisam mogu napredovat. Moj sin treba ići u miliciju, u Osijeku na komisiju, boli ga kičma, naočale nosi, zato što sam bio Hrvat, nisam njim sin mogu ići u miliciju, a sad je milicajac, sad je sposoban, znači. Mi smo tako živjeli ovdje, a neka i mnogi kažu, ovi što su tako prolazili kao što sam ja prolazio. Meni su poslovođe sve bili, nisu svi Srbi loši, ali su uvijek zafrkavali me, e sad više ne može, sad sam ja glavni. Ne da se ja njima osvećujem, ali možda moj ljudi, e sad je ovo moje, nakon 65 godina. Istina, nema tu lagaj. Ja bih samo rekla da mislim da je silno važno ispričat baš o svim stradanjima. Jedna od stvari koju radimo je da snimamo osobno sjećanja. Kako bi ljudi koji su spremni govoriti o tome što se dogodilo na jednoj internet stranici jedni pored drugih govorili o tome što se njima dogodilo. Baš zato da se vide različite priče, različita osobna stradanja i različite perspektive. I ja apsolutno mislim da je jedini lijek da se stvori prostor za te različite priče. Ali pitanje je koliko će sad ljudi to pogledati, pošto mi to još nismo sve uredili, ja vam ne mogu reći, evo sad možete otići na tu web stranicu i pogledati je. Ali vrlo je važno stvoriti mjesto za različite glasove, jer se nekad povijest gledala prije svega kao ono što se događa predsjednicima, premijerima, sva sreća danas prevladava pristup u kojem što više prostora želi stvoriti za ljude, šta se ljudima dogodilo, šta su ljudske sudbine. I evo, ja vas molim da razmislite da li vi želite da se vaša sjećanja snime. Ja sam Milošić Miloš, a rođen sam u Vukovaru odavde 300 metara 44. godine. Mog oca su 90, odnosno 41. sa četvrve djece isterali iz Dalmacije. Mene su 91. isterali iz Vukovara, u Đukjevu su me isterali. Ovo što ovaj prijatelj priča, ja nisam čuo da ima Vukovar, jednak sam živio u Mandžuri. Prije ovog nesretnog događaja šta ti je dan. Međutim, evo vidim se... Nismo sve li priču. Ja tebe nisam sve toga spriječao. Ma, pusti ti to koje je, da je bio ovo ono. Ja vas molim, sa pitanje, hoćete ovdje komentar ili pitanje? Sada imamo... Evo, pitanje je kako tu, kako vi ste nešto rekli, do duše uopšteno bližu, ja sam srednje obrazan čovjek koji treba da... I vi ste toga dosta uputili kako i to je jedini način, jedini da samo kako kad čelni ljudi iz, ne znam, u Zagrebu upadne čovjeku u stan, pa još te kune da nije, to je po zakonu i tako dalje. Ima mnogo, a nada, ipak je ja puno bolje nego što je bilo, to sigurno. Ali šta tu raditi? Evo komšinstvo, ponovo iskrica, ponovo ovo, ponovo ono. A zašto? Uopće nema lakog odgovora, ali možete govoriti o svom životu i potaknuti druge da kažu o svom životu. Dakle, ono što se može, ja stvarno mislim da je to važno, je da stvorimo prostor u kojem ćemo jedni druge čuti i moći uvažati. Mi snimamo intervjue kako bi ih objavili. I evo vidim da je tu i Dragica Aleksa iz Berka koja je činila baš to u Berku. Išla od kuće do kuće, od žene do žene, bilježila njihove priče i stavila ih u jednu knjigu. I mislim da je to važno za Berak. Da bi to bilo važno za svako naselje, za svaku ulicu u Vukovaru i da bi za Vukovar bilo važno da ima što više svjedočanstava i to najraznovrsnijih, s različitih strana, da se vidi koliko je tu bilo različitih sudbina. Da tu nema mjesta za jedno umre. Jer nešto što se nama dogodilo poslije Drugog svjetskog rata je da smo imali dominantnu interpretaciju u središtu koji su bili partizani, naravno slobodilački borci. Mi danas imamo dominantnu interpretaciju u središtu koji su branitelji. I to je tendencija inače u svjetskoj povijesti, da kad imate onu glavnu, onu najvidljiviju interpretaciju povijesti, ono što vam se najviše vidi je uloga aktivnih sudionika u ratu. A za žrtve ima manje ili više mjesta koliko ima, koliko nema. I ono što se, kad imate tako snažnu interpretaciju događa, da se ostali glasovi
uopće ne mogu čuti. Čuli ste, gospodin kaže, nisam mogao ništa ni reći. I to je istina. Jako puno toga se nije moglo reći. I bitno je stvoriti prostor da se što više onih nečujnih priča koje su stvarni životi, kažu. Jer tu imate cijelu jednu, to vam nije samo pitanje etničkog ili ideološkog. Cijela jedna ženska povijest vam obično uopće ne dođe do glasa. A važno ju je čuti. Jer među ženama zapravo imate više graditeljica povjerenja i mira. I to je tako. Treba čuti i tu perspektivu. Tako da ja vam ne dajem nikakav univerzalni lijek. Vama se može činiti da šta sad tu govori, to je ko nekakva milica. Dakle, ja nisam ništa sad senzacionalno rekla da će se stvari riješiti preko noći. Neće, nego je ukoliko više ljudi radi na čuvanju priča, imamo veće šanse da vidimo koliko je složena ta naša sadržnica, koliko je složen bio rat, koliko to nije bilo crno-bijelo, kako s jedne strane nisu bili samo heroji, a s druge samo lopovi, kako nisu samo s jedne strane bili svi žrtve, i s druge svi napadači, nego da je slika kompleksna. Uzimajući u obzir da postoji ova opasnost, da ne smije doći do ovog izjednačavanja, a opet treba stvoriti mjesta da je to složeno, da ima mjesta i za one koji su spašavali susjede, mada su, recimo, bili pod pritiskom i znali su da ih mogu proglasiti za izdajice, treba stvoriti to mjesto za više boja, jer u Hrvatskoj se recimo sad već dosta zna ne samo o zločinima koje su počinili pripadnici srpskih postrojbi. Dosta se zna o zločinima koje su počinili pripadnici hrvatskih postrojbi. A nekako nam se ne uklapaju u ovu dominantnu povijest Domovinskog rata. Je ona toliko pojednostavljena da vi nekako tu ne možete uklopiti. I onda vi znate, aha, pripadnik te jedinice je počinio takav zločin, pa ne možete to dovesti u vezu sa ovim narativom, ovom velikom pričom o Domovinskom ratu. I to su poteškoće koje imamo, koje nije lako riješiti. Jedino što se može je zapravo stvarno razgovarati i stvoriti mjesto za više perspektiva, za različita sjećanja i vidjeti da su stvari više slojne. Da nije samo jedna interpretacija, da ih ima više. Hvala.